Poštovana braćo i sestre, budimo svojoj djeci najbolji primjer kako činiti dobro. Činimo dobro i budimo ustrajni u tome. Postavimo sebi životni cilj da nas oni koji će doći poslije nas po dobru spominju. Čuvajmo svoju domovinu i sve ono što je čini takvom specifičnom kakva ona jeste. Uradimo što je do nas da popravimo stanje oko nas i nemojmo u svojim domama biti škrti. Kada činimo dove i tražimo za sebe, uvijek tražimo i za druge oko sebe. Svjesni toga, vrlo često možda činimo dove, a da nismo ni svjesni na našim namazima, gospodaru, oprosti meni, rabena, kvili, veli, vali, deje, veli, minine, mojim roditeljima i svim mu'minima. Dakle, činimo dovu za umet Muhammed alejhi selama, pa će nam Allah dželešanuhu, nakon što naravno uradimo sve što je do nas u našoj mogućnosti, svakako pomoći svoje neizmjerne milosti.